Od 1993. godine Lipa svakog Božića svojim sugrađanima daruje koncert. To će učiniti jubilarni 30. put u ponedjeljak 25. prosinca u 20 sati i to u svojoj crkvi Svetog Mihaela u Osječkoj tvrđi, u kojoj nisu pjevali dvije godine zbog pandemije COVID-19. To je crkva koja nije grijana, ali mi ju uvijek zagrijemo svojom pjesmom, srcima. Pa evo, baš smo spominjali se jednog koncerta koji je bio na -25, zamislite to. Izvješćemo nešto iz hrvatske tradicije, znači božićni koncerti, a onda ćemo preći malo izvan granica Hrvatske, pa onda čak i svijeta, pa Južna Amerika i tako dalje, tako da imamo na 7 jezika ćemo pjevati, to su sve božićne pjesme. Uz odrasle zapjevaće i mali lipaši, a najavljeno i pokoj iznenađenje. Pozvali smo sve dirigente koji su dirigirali kroz božićne koncerte, ali i neke soliste koji su, tako da evo, to će biti baš jedna lijepa uspomena na neke repertoare, a i dirigente. Tradicija se tako njeguje i prenosi u ovom nagrađivanom pjevačkom društvu, čim članovima nije nikada teško održavati koncert na sam Božić. Već su naše obitelji navikle da je to tako i da i te obitelji su isto tu sa nama i ove naše druge obitelji koji nas redovito prate, pa već smatramo to kao našim podupirućim članovima. Da, ali to je poruka Božića, jel? To je širenje ljubavi i kroz tu pjesmu mi dajemo ono što volimo i to se osjeti. Ulaz je slobodan, na događaj ima humanitarnu notu. Prikupljat će se dobrovoljni prilozi za udrugu za Down sindrom Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Na ovaj način završit program 30 do 30, kojim su obilježili i slavili punih 30 godina svog božićnog koncerta.